Okruglim stolom održanim u Bosansko-Petrovačkoj mješovitoj srednjoj školi realizovana je još jedna aktivnost u sklopu projekta Zajedno možemo više. Provodi ga udruženje LAN iz Bihaća u sklopu aktivizma civilnog sektora za pomirenje u regionu bivše Jugoslavije. Kroz 5 mjeseci koliko će se provoditi, dio priče bit će i 2 srednje mješovite škole iz Bihaća i Bosanskog Petrovca. Mi smo htjeli da kroz tu neku interkulturalnu edukaciju u stvari osvijestimo naše nastavnike kako bi svoja znanja mogli prenijeti i na učenike, odnosno kako bi iz škola mogli izići učenici koji su spremni za sve izazove koji ih čekaju u vanjskom svijetu i naravno prije svega za zajedništvo, za razumijevanje drugačijeg i različitog i za poštivanje tog drugačijeg. Fokus okruglog stola bio je upravo o temi Zajedno možemo više, a učesnici su bili nastavno osoblje iz srednje škole, predstavnici osnovnih škola i predstavnici lokalne zajednice. Organizatori sesije zadovoljni su do sada postignutim rezultatima. Moramo reći da smo zadovoljni, mi smo već realizirali edukacije za nastavnike iz ove 2 škole. Edukacije su također realizirane unutar ove škole, odaziv je bio više nego dobar, znači zamišljeni broj nastavnika mi smo čak za 50% povećali, nastavnici bili zadovoljni prezentiranim. Ostaju nam još ulične akcije i radionice sa djecom, izložba parlaonca sa djecom i mislimo da će to proći na uistinu jedan zadovoljavajući način za sve uključene strane. Ovakvi projekti su veoma značajni, pogotovo za nas škole u malim sredinama, jer nismo često u prilici da imamo bilo kakve skupove, radionice i jednostavno edukativnog karaktera. Sigurno da će se dio ovog programa što smo prošli u suradnji sa udruženjem LAN, da će odjeljenske starješine, nismo ciljano danas i doveli ovdje, da će oni to kroz odjeljenske zajednice dalje prenijeti učenicima ove škole. Bila je ovo i prilika da se i nastavnicima koji su prošli seminare kroz ovaj projekat dodijele certifikati, a sva usvojena znanja u narednom periodu bit će razrađena u odjeljenskim zajednicama u cilju odgojnog djelovanja na učenike.